Bog je zainteresiran za svaku stvar u našem životu, iako je to možda najmanja stvar. Evo da vam kažem jedan primjer. Došla sam nedavno iz zemlje u kojoj se vozi lijevom stranom. I većinu mog života sam vozila auto s lijeve strane. Tako da kad dođem tu u Hrvatsku, onda je to malo ovako škakljivo početi voziti sa desne strane. I onda sam odlučila da trebam doći u grad i žurilo mi se baš, nedavno mi se jako žurilo. I mislila sam, joj, idem tu, a znam kako se ne može naći parking. I onda sam rekla, joj Bože, molim te, nađi mi neko mjesto za parkiranje da mogu stići, da idem u tu organizaciju što sam trebala obaviti nešto. I tako vozim ja i pazim, onako moram voziti sa desne strane i gledam sad parking, jel ima koje mjesto, i nađem, ma, perfektno mjesto. I ja samo onako brzo kažem, hvala ti Bože za ovo mjesto. Znam da neki ljudi bi mogli špekulirati, a samo se našlo mjesto. To ne znači da ti je to Bog odgovorio na tvoju molitvu i da se Bog zaista toliko brine za tebe. Ali ja mislim i ja odlučujem da ću ja reći, hvala ti Bože, hvala ti za ovo mjesto, hvala ti što si mi uslišio molitvu. Ne želim špekulirati, želim da znam da Bog se brine za mene i hoću da svaki trenutak nađem gdje on meni odgovori na molitvu. I ja tako pozivam vas da i vi isto tako tražite svaki trenutak u svom danu kada možete naći gdje vam je Bog bio blizu, gdje vam je Bog uslišio molitvu, gdje je on pokazao da se zaista brine za vas.